on je Plenković. Kada? Dakle, ne znam, mislite u kojem trenutku, nemam pojma. Jednog lijepog trenutka. Osretni trenutče. Znate, rijeke prave. Prije mjesec dana. Tužni trenutak. Dakle, to što su našli, što se valjda trebalo... Samo je malo falilo da se pretvori kalcijevim karbonatom u biser. Da vrijedi više nego auto. To je mjesec dana već nam. To je utvrdila virovitička policija. Pošto kupio, poto prodao. Podaci su službeni koje sam dobio kao predsjednik Republike i to moram podijeliti. Jer lažu vas. Znači, lažu imate vas. Dokaze. Pa mislim, nisam ja radio forenziku. Ali to se dogodilo baš u Virovitici. Mislim, zašto se nije u Houstonu dogodilo? Baš u Virovitici. Baš je tada vidio da ima dva kuršuma, što bi rekli u Srbiji, odnosno zrna. Unutra. Pa nije to prašina, brate mili. Mislim, to kad ti uđe... Znate koja je to kinetička snaga, kalibra 7.65? Dakle, to je sve tako, tako zabavno. Čovjek koji je trebalo mu osiguranje, pa je insceniran incident. Nikad nećemo naći krivca, ako ga uopće ima, nema. Jan Droković kaže...